Mirno sjednite ili ležite i u potpunosti budite svjesni svoga tijela i ovog trenutka. Kako se sada ovog trenutka osjećate u svome tijelu? Osvijestite da li vas nešto žulja, boli, pecka, svrbi. Osvijestite koliko ste mirni ili nemirni. U potpunosti budite svjesni svoga tijela i dajte sebi namjeru. Sada, ovog trenutka, opuštam svoje tijelo. Sada, ovog trenutka, opuštam svoje tijelo. I počnite svjesno disati. Duboki udah od nožnih prstiju do vrha glave i duboki opuštajući izdah od vrha glave do nožnih prstiju. I samo dišite. Duboki udah i duboki izdah. Potpuno prodišite čitavo svoje tijelo. Od stopala do glave i od glave do stopala. Napunite svaku svoju stanicu kisikom i samo svjesno dišite. I obratite pažnju na vaše srce. Iz njega raširite zlatnu energiju na svaku stanicu u svom tijelu. Ispunite čitavo vaše tijelo iz vašeg srca kisikom i zlatnom svjetlošću. Ispunite čitavo tijelo zlatnom svjetlošću iz vašeg srca. I proširite granice vašeg tijela i tom istom zlatnom svjetlošću okupajte prostor u kojem boravite. I širite zlatnu svjetlost iz srca i ža i dalje na grad u kojem živite, na čitavu planetu Zemlju, na sve što postoji. I sada zamislite da ste na jednom predivnom mjestu, vama predivnom. Na mjestu gdje ne postoji ništa što nije ljubav, što nije lijepo. Zamislite to mjesto. Osvijestite svaki detalj tog mjesta. Osjetite energiju tog predivnog mjesta. Možda je to planina, možda ocean, možda more, potok, jezero, možda šuma, polje. Nije bitno, to je vaše predivno mjesto. Mjesto na kojem osjećate ljubav, ugodu, ljepotu, harmoniju. Mjesto na kojem ste sretni, slobodni, svoji, ispunjeni, harmonični. I sada na to predivno mjesto dolazi osoba koja vas voli, koja vas istinski voli. I osoba koju vi istinski volite. Sa kojom vam je ugodno i lijepo. Ta osoba dolazi prema vama sa porukom i poslušajte poruku koju vam je došla reći.
zapamtite tu poruku. Zahvalite osobi za poruku. I uživajte s njom još neko vrijeme koliko vam je potrebno na ovom predivnom mjestu na kojem se sada nalazite. Uživajte. Samo uživajte. I sada se mjesto i osoba lagano gube i vi ste ovdje i sada. Kada nabrojim od 3 prema 1, otvorit ćete oči. Naći neki papirić ili bilježnicu i zapisati poruku koju vam je osoba rekla. 3, 2, 1. Zapišite poruku i imajte lijep dan ili ugodne snove.